Evo, dobar dan iz Belog Manastira, iz hotela Patria u Belom Manastiru gdje je smještena ekipa mladosti. S nama je naša muška kadetska štafeta. Za nekoga iznenađenje, za nekoga i ne. Probrzali su se dečki i jučer osvojili zlatne medalje. Krenut ćemo od štafete Gabriel Kučko, Filip Sambol, Matej Klarić i Petar Židan su novi prvaci Hrvatske 4x100. Gabriel, iz prve ruke, kako je bilo štafeta? Zadivljujuće. Ne znam, nisam očekivao prvo mjesto. I kako je utrka krenula, mislio sam da ćemo biti, ne znam, treći, tako nešto, ali kad sam primio palicu u ruke, shvatio sam da će biti nešto bolje. Da, napokon si ti borbeno trčao, nije bilo onako samo lijepa frizura, nego je to bilo baš muški jak. Reci nam, Filipe, kako si ti doživio trku? Meni je to bilo fenomenalno, znači utrka je trajala cijelo vrijeme, bilo je tu napeto cijelo vrijeme, onda su Ulix je malo napravio neku prednost. Malo. Dobro, nekih 5 metara. Više. I kad sam ja predao Mateju, Sve je otišlo, evo. sve je otišlo i... Petro, šta se tebi čini? Ti si relativno novi friški kolač, kako je osjećaj biti prvak države? Evo, to je kao Lijepo se će. lijep osjećaj, ne bih rekao, onako trenam tek 2 mjeseca, već sam prvi trčak. Moram pohvaliti dečke, pored što su dobri trkači, Petar imao nesreću u školu pa se ošišao na ovu sportsku frizuru, ali svi koristimo trojvremenski tako da frizure su odlične. I moram pitati nešto za kraj Mateja Klarića koji je zasigurno uz cijelu ekipu najzaslužniji za ovu zlatnu medalju. Jesi ti bio ljut nešto na ovoga Zagrebaša, ili ti dubio neki novac pa si ga onako stizao i ganjao ili što je bilo? Ne znam, ja sam dao sve od sebe i to je to. I na kraju 46-72, odličan rezultat, zlatna medalja, bolje ne može. S tim da smo prošlo natjecanje trčali 48 nešto. Da, napokon ste protrčali. Super dečki, čestitam još jednom svima, čestitam na medaljama tebi i Mateju, znači na 100 prepone, srebro i bronca i Mateju najbrži kadet Hrvatske za 2017. na 60 metara. Dečki, sretno i danas dobro pripremite sprinterice i idemo po nove medalje. Hvala.